Dobar dan, dobrodošli u osnovnu školu Martijanec. U našoj školi ima učenička zadruga Jabuka. Ja sam Manuel Šestak i već sam 6 godina član zadruge Jabuka. Danas ću vam pokazati kako starim staklenkama i bocama u našoj zadruzi vraćamo život. Pa krenimo! Sve počinje prikupljanjem staklenke, a zatim kreće obnova staro u nešto novo. Evo, za rad su nam potrebne staklenke različitog oblika, škare, špaga, pištolj za vruće lijepljenje i vješte ruke moje prijateljice. Ja sam Eni, pa započnemo s radom. Za početak nam treba jedna glavna špaga koja će biti duža od probjera staklenke. Pa nam zatim treba 6 špaga za vezanje mreže. Te špage vežemo na osnovnu špagu pomoću čvorova. Pa krenimo. Evo, pomoći ću ti. Te čvorove treba dobro pričvrstiti, a oni su zgodni što se mogu micati lijevo i desno da ih možemo rasporediti kako nam paše. Zavezali svih 6 špagica, moramo pričvrstiti na rub staklenke. Zatim te čvorove rasporedimo ravnomjerno. Nakon što smo čvorove rasporedili, uzimamo susjedne trakice i radimo čvor preko prsta. Bitno je da taj čvor bude u sredini, da ne vuče ni na lijevo ni na desno. Nastavljamo sve do dna staklenke. Kad smo završili s pletenjem mreže, krećemo na lijepljenje ostataka špage za dno. Prvo si stavimo ljepilo na staklenku, zatim uzmemo taj čvorić i možemo si pomoći s olovkom da se baš ne spečemo. Kad završimo s lijepljanjem, vrh staklenke možemo ukrasiti ukrasnom trakicom. Na ovaj način stara staklenka je dobila novo ruho. To može biti vaza, tegla, svječnjak ili što god želite. A ako želite pokloniti nekoj dragoj osobi tu staklenku, možete je staviti lijepo zapakirati u vrećicu. Pozdrav iz učeničke zadruge Jabuka.